treći mediteranski festival knjige, knjige preko 100 nakladnika u sred dvorane, velike dvorane Gripe, cijene s opustima do preko 70%. Užitak za sve posjetitelje, velik broj programa, posebno ističemo ove namijenjene za djecu, koji počinje već od 10 ujutro i traje danas, sutra i u nedjelju do 20 sati, a petak i subotu do 21 sat. Dobrodošli svi oni koji vole knjigu i oni koji će tek zavoljeti.